Za liječenje cistične fibroze terapijsko jahanje nažalost nije učinkovito jer je potreban strogo namjenski lijek. I tema ovog razgovora sada će upravo biti kampanja Kaftrio Udah života, zbog kojeg se doista diže cijela Hrvatska, ali želimo vas podići još više. Upravo iz tog razloga sa mnom su ovdje koordinatorica kampanje Nataša i naša poznata glumica Jelena. Dame, dobar vam dan i dobrodošla. Dobar dan. Hvala vam lijepo što ste našli vremena da dođete ovdje. Evo, Hrvatska radio televizija je među prvima, ako ne i prva, podržala kampanju i apsolutno smo uz vas u svakom sljedećem koraku. No evo, čisto na samome početku, za nekoga tko možda ne zna, što je to cistična fibroza? Cistična fibroza je znači rijetka nasljedna bolest koja nastaje zbog greške na jednom genu. U Hrvatskoj se nažalost malo zna o toj bolesti. Ima svega 150 oboljelih osoba. Mahom su to djeca i mlade osobe jer ne dožive neke godine starosti. Imamo tek troje u 30-ima. To je bolest koja se za sada liječi isključivo simptomatski. Znači samo krpamo posljedice bolesti. Utječe na jako puno organa u tijelu, od pluća, gušterače, jetre, reprodukcijskog sustava, znojnih žljezda. Uglavnom, najteži problem su pluća koja, nažalost, su i najčešći uzrok smrtnosti ove bolesti. Djeca i mlade osobe umiru jer jednostavno ne uspiju svi doći na listu za transplantaciju. Makar ni ta transplantacija nije dugoročno rješenje jer se i sa njome dobije nekih novih 10 godina života jer se pluća ponovo uništavaju. Znači, mi ne možemo djelovati na uzrok, nego na neki način smo kupili jedno novo vrijeme. A sa ovim lijekom bi definitivno djelovali na uzrok bolesti. Znači, cilj kampanje jest staviti lijek na listu. Tako je. Cilj kampanje je znači staviti na listu HZZO-a tri lijeka. Razlog zašto su to tri lijeka? Zato što svaki obuhvaća određenu ciljnu skupinu oboljelih. Ima različitih genetskih mutacija, različitih dobi pacijenata. Jednostavno ne smijemo nikog zakinuti na način da sad ako odobrimo samo jedan, da jedan dio populacije oboljelih ne dobije taj lijek. Znači, neće doći do duplanja nekih troškova na HZZO jer ne može jedna osoba popiti tri lijeka istovremeno, nego će se jednostavno tom mogućnošću dobiti najbolji rezultat uz što manje nuspojava. Jer prvi lijek koji je 2012. stavljen u Europi, znači na listu za liječenje, Orkambi, to je nekih 10 godina već sad iza nas, a Kaftrio, upravo po kojem nosi ime i naša kampanja, je revolucionarni lijek koji je pokazao stvarno super rezultate uz najmanje nuspojava. I mislimo da definitivno svako oboljeli zaslužuje dobiti priliku i šansu da se liječi nečim što liječi sam uzrok, znači, a ne posljedicu. Naježila sam se jako, uz vas smo skroz, pretpostavljam, Jelena, da su tebe ove činjenice također ponukale da potržiš kampanju kroz cijelu svoju karijeru, jesi društveno odgovorno i nije ti ovo prvi put da podržavaš nešto ovako. Da, nije prvi put, a vjerojatno nije ni posljednji, ali u svakom slučaju nekako vjerujem da nisam jedina koja se osjeća i koja se solidarizira sa problemom oboljelih, a i roditelja koji prolaze kroz zapravo agoniju te bolesti, ne? I stvarno, evo, htjeli bi apelirati na HZZO da čuje vapaje i oboljelih i roditelja koji brinu o svojoj oboljeloj djeci, da im se omogući i kvalitetniji život, ali ono što je najvažnije, duži život. Apsolutno. Koji je trenutni status onda, Nataša? Pa znači, situacija je sljedeća. 11.5. je bila prva sjednica povjerenstva na HZZO-u gdje nisu, nažalost, odlučili ništa i nemamo neku službenu odluku koju bi mogli podijeliti sa javnošću. Sljedeća sjednica je 8.6. i mi se stvarno nadamo da će prepoznati veliki značaj ove cijele inicijative. Evo, primjerice, Slovenija ima sva tri lijeka na listi, oni su ih stavili prošle godine, znači na trošak njihovog, ajmo reći, zdravstvenog sustava. I treba reći da s jedne strane to je neki trošak, ali s druge strane i rasterećenje troškova, jer vi danas imate jako velike izdatke što za transplantacije pluća, što za hospitalizacije, jer su ta djeca jako često u bolnicama i ne mogu bez tog lijeka ni voditi neki normalan društveni život, jer dan je podređen 4 sata nekakvoj terapiji da bi mogli udahnuti normalno plućima, što nikog ne može kao roditelj ostaviti ravnodušnim. Kao osobu, kao ljudsko biće. Kao ljudsko biće, tako da se stvarno, eto, nekako smo optimisti,
da će HZZO prepoznat značaj, znači neće biti nekakvog duplanja, ali moramo svakom oboljelom dati šansu da dobije svoj lijek koji je za njega najbolji, jer nisu svi za sve. Da, a sa tri lijeka se zapravo pokriva cijeli spektar nekih varijacija bolesti, tako da bi svak se unutar ta tri lijeka mogao naći lijek koji je idealan za njega. Mislim da je poruka jasna i doista svakoj osobi pri zdravoj pameti neće pasti ništa drugo na pamet nego priključiti se kampanji i podržati je. Što evo možemo i samo sa ovakvim papirom, dakle Kaftrio Udah života i staviti na društvene mreže, da se doista ovaj glas čuje tamo gdje se mora čuti i da svi oboljeli dobiju ovaj neophodan lijek. Hvala vam najljepša na pokretanju kampanje, na širenju svijesti i na dolasku u našu emisiju kako bi naši gledatelji i gledateljica čuli. Hvala vama na pozivu. Nema na čemu. Hvala na pozivu i na podršci. Uvijek, uvijek.